I pozdrav youtuberi, evo nas u novoj epizodi Egi Drifta. Danas malo idemo premjeriti ove sve dijelove. Pribavio sam dokumentaciju, dakle koje sve dimenzije trebamo imati recimo na radilici, koje klipovi trebaju biti veličine, koji promjer cilindara trebamo imati, koliko mjesta trebamo imati između bloka i klipova. Također opraćamo sve dijelove tako da tokar ne bude maslan do grla kad bude radio sa dijelovima. Ovdje imamo potreban alat s kojim ćemo zapravo mjeriti sve te promjere i tolerancije. 2 mikrometra, ovaj veći mikrometar ide od 75 mm do 100, dakle to mu je granica koju može mjeriti, a ovaj manji ide od 25 do 50. Također imamo ovdje i komparator, on vam zapravo služi da izmjerite koliko vaš element odstupa od stvarne vrijednosti. Ovdje možete vidjeti da je njegov maksimalni hod 10 mm i svaka ova crtica označava pomak od 1/100. I ovdje imamo nastavak za mjerenje unutarnjih dimenzija, recimo cilindri ili polutke. Ovdje imate nastavke za različite dijametre, odnosno unutarnje promjere, ali to ćemo sve objasniti. Sad prvo da prođemo neke recimo osnove. Dakle, kad god pričate s nekim tokarom, pa čak i strojarcem, on vam baš neće pričati u milimetrima, mikrometrima i tako dalje, nego oni svi govore u desetama, stotama, tisućitima nekad. Tako da idemo prvo pojasniti njihov jezik. Recimo uzeli smo ovaj mikrometar, stavili smo klip i izmjerili smo njegovu dimenziju. Ovdje smo je očitali, pokazat ću vam kako se čita točno dimenzija sa mikrometra. I dobili smo dimenziju recimo 83, 1, 2, 3 milimetra. Sad, ova ovdje prva brojka je zapravo 10, ova druga brojka je 100 i ova treća brojka je 1000. Tolerancije u motoru se najčešće gledaju u ovim 100, nekad se znaju gledati u 10, ali većinom se radi o 100. Također i odstupanje dimenzija, recimo kad vam klip izađe iz tvornice, on nikad nije točan baš u 100, on uvijek ima neko odstupanje, plus minus recimo 200, što bi značilo da naš klip treba biti dimenzije od 83,103 do 83,123. Iz ovog možemo vidjeti da je naš izmjereni klip zapravo u granicama normale, odnosno približava se ovoj gornjoj granici, to jest jednake njoj. I ove granice možete pronaći na internetu, dakle pomoću njih određujete da li je zapravo vaša komponenta ispravna i u granicama ili je ona neispravna, odnosno van je tih granica i treba poduzeti neku radnju. Također ako bi nam odstupanje bilo recimo 1/10, to bi značilo da se ovaj broj može mijenjati za 1. Ili ako je odstupanje recimo u tisućitima, onda se ovaj broj može mijenjati u ovisnosti o toj toleranciji. Uzet ćemo za primjer još jednu dimenziju, recimo 100 mm zarez 150. Dakle, ova dimenzija ima 100 mm i 15 stotih, ili 100 mm 1/10 i 5 stotih, ili 100 mm i 150 tisućitih. Dakle, ovisi kako gledamo i kako se izražavamo. Sad, zašto tokari i strojarci ne pričaju recimo u mikrometrima, nemam pojma iskreno, ali ovo se može označiti kao 100 mm i 150 mikrometara. Recimo, tolerancija od 15 stotih je isto što i 150 mikrometara. Ili recimo, ako imamo toleranciju od 5 stotih, to je isto što i 50 mikrometara. Sad, zašto oni pričaju u desetama, stotama i tisućitima, nisam siguran, ali sa identičnom mjerom može prikazati pomoću mikrometra, odnosno jedinica mikrometara. Sad idemo pojasniti kako funkcionira mikrometar, odnosno kako iščitati vrijednost njega. Dakle, na njemu imate 3 skale. Ova gornja skala je zapravo izražena u milimetrima. Svaka crtica je po 1 mm, 75, 76, 77, 80 i tako dalje. Ova donja skala je također udaljena po milimetar, ali označava točno polovicu ovog ovdje milimetra. Imate ovu treću skalu koju zapravo možemo mijenjati i pomoću nje zapravo određujemo kolika je naša dimenzija. Ona je izražena u stotima. Dakle, kad vam se ovaj završetak ovog rotirajućeg dijela poklopi s ovim brojem, to znači da se radi 85 i nešto milimetara, a to nešto određujemo pomoću ove ovdje skale 0, 5, 10 i tako dalje. Recimo, namjestit ćemo ovaj ovdje broj. To bi nam zapravo označavalo 85 milimetara i 5 stotih. Ova ovdje dimenzija bi nam označavala 85 mm i 16 stotih. Sad, ovaj rotirajući element vam nema brojeve do 100, nego se resetira kad dođe do 50 i kad se ova linija poklopi s ovom nulom, to znači da se nalazimo točno između 85 i 86 mm. Dakle, ovo bi nam bila dimenzija od recimo 85,55. Zašto 55, a ne 5? Pa zato što smo napravili već jedan krug. Odnosno, da bi se pomaknuli 1 mm moramo napraviti 2 kruga
ovog rotirajućeg elementa. Ovaj mali mikrometar radi na isti princip. Primjera radi idemo izmjeriti ovu ovdje kutijicu. Mikrometar ne bi trebali stiskati ovako jer možete napraviti odstupanje u mjerenju. Dakle, postavimo element koji trebamo izmjeriti i vrtimo ovaj rotirajući element dok god ne dođemo blizu našeg objekta ovdje. Nakon što smo došli blizu dimenzije koju trebamo mjeriti, okrećemo ovaj veći kotač zato što on u sebi ima mehanizam da točno optereti, odnosno pritisne ovaj element koji mjerimo, ni prejako ni preslabo. Možete čuti klik, to jest nadam se barem da možete, što znači da smo došli na dimenziju koju trebamo izmjeriti. Sad ga ovdje stegnemo, skinemo element koji mjerimo i možemo očitati dimenziju koju smo izmjerili. Dakle, možemo vidjeti da smo prešli 35 mm, onda ovdje vidimo da smo prešli i polovicu, 35,5 i sad vidimo koja se linija najbolje poklapa s ovom ovdje srednjom linijom. Dakle, imamo 35,5, da se desetka poklapala bilo bi 35,60, s obzirom da imamo malo više, točnije 12,5 nekih, dakle 35,5 plus 0,12 i zapravo je naša kutija široka 35 mm 625 tisućitih. Da smo recimo izmjerili ovaj broj, dakle desetka se poklapa sa ovom vodoravnom linijom, to bi nam bila dimenzija 35 mm i 60. Sad kad smo naučili raditi s mikrometrom, idemo premjeriti recimo ove leteće dijelove od koljenastog vratila, odnosno radilice, i usporediti sa dokumentacijom koju nam je prepisao proizvođač. Uzimamo mikrometar, zaključamo ga i iščitamo vrijednost. Ovdje nam je oznaka za 45 mm i ovdje možemo vidjeti da još nismo došli do nule, odnosno da se nula nije poklopila s ovom tom linijom, nego se poklopio neki od ovih ovdje brojeva, što bi značilo da imamo 44 mm. Iz ove oznake dolje vidimo da smo prešli polovicu 44 mm, dakle imamo 44 mm, 95 96, 97 i nešto sitno, ali evo zakružit ćemo ga na 44 mm i 97 stotih. Sve mjere ćemo se zapisati i onda ćemo ih kasnije usporediti sa dokumentacijom. Idemo premjeriti sljedećeg. Opet skoro pa identična dimenzija. Treći također. Četvrti. Peti je zeru, manji od 970, ali stavit ćemo ga da je isti kao i ostali. I zadnji, također malo manji, ali ćemo ga zaokružiti. Možemo vidjeti da su svi u stotu identični, eventualno što je bilo razlike u tisućitu, ali pošto mikrometrom ne mogu izmjeriti tisućitu, točno, precizno, zaokružio sam sve na stotu, tako da u stotu ajmo reći da su svi točni. Sad ako pogledamo šta kaže dokumentacija, dakle gledamo connecting rod i gledamo dijametar, odnosno promjer, i zanima nas standardna veličina, dakle ovo je recimo prva specijala, to nećemo gledati. Možemo vidjeti da nam promjer mora biti između 44 mm 975 i 44 mm 791. Vidimo da tvornica daje nekih 2/10 potrošenosti, dakle 975 minus 791, radi lakše računice reći da je 2/10. Iz naših izmjerenih dimenzija možemo vidjeti da nam je zapravo potrošenost nekih 5000, dakle niti 100 potrošenosti nema ova radilica, što je odlično, dakle možemo je koristiti definitivno. Trebamo još premjeriti temeljne dijelove radilice, odnosno dijelove gdje klize temeljni ležaj, to su ovi veći promjeri, tako da idemo sad njih premjeriti. 59,96, 59,96 i nešto sitno, zaokružit ćemo ga na 96. Opet 59,96 nešto sitno. Točno 55,96. Peti nam je zeru manji od 55,96. Krivo sam rekao ne 55 nego 59,96. Petog ćemo isto zaokružiti 59,96. I šesti 59,96, nešto malo manje. Sad ovo neću snimati, ali napravit ćemo opet te iste izmjere, samo što ako ovo recimo presjek radilice koje smo mjerili, odnosno osovine koje smo mjerili, i mi smo sad sa mikrometrom mjerili ovaj tu dio odavde do ovdje. Sad bi također trebali mjeriti i ovaj
ovdje dio. Isti je postupak, tako da vam neće sve snimati, ali idemo čisto vidjeti da li ima šta u valnosti ova radilica. Ali sudeći po ovim dimenzijama koje smo ovdje izmjerili, trebala bi biti idealno okrugla. No prije nego što to izmjerimo, idemo provjeriti, odnosno usporediti sa dokumentacijom koju imamo. Samo što ovaj puta gledamo glavne, odnosno temeljne ležajeve za radilicu i možemo vidjeti dimenzije. Također imate prvu, drugu specijalu, ali nas to ne zanima, mi gledamo ovaj standard. Dakle, radilica nam mora biti između 59.984 i 59.990. I kao što možete vidjeti, imamo neka odstupanja. Sad, ta odstupanja mogu biti iz dva razloga. Prvi razlog je da se stvarno radilica potrošila, a drugi razlog je taj što mjerimo ne u idealnim uvjetima, odnosno sad je temperatura nekih 5-6 stupnjeva, a da bi dobili baš idealno mjerenje u 100, trebamo mjeriti na nekih 18 do 22 stupnja. Tako da imamo neku pogrešku u mjerenju, ali razlike nam nisu neke značajne. Tako da šivamo dalje. Evo, ja sam sad u pozadini izmjerio ovako radilicu i za 90 stupnja. Također i sa letećim dijelovima i sve dimenzije odgovaraju ovim ovdje, tako da nemamo ništa ovalnosti, što je odlično. Također kad mjerite radilicu, trebali bi mjeriti ovaj ovdje dio i ovaj ovdje. Pa isto to napravite za 90, pomaknite mikrometar pa mjerite ovaj ovdje dio i ovaj ovdje. Da vidite da li imate potrošenost pod jednu stranu. Ali to nećemo raditi jer mislim da nema potrebe. Idem vam sad pokazati kako da izmjerite klipove. Pošto mi stavljamo nove klipove, neću sad mjeriti svaki klip, sam ću vam pokazati kako se mjeri. U principu uzmete klip i mjerite njegov promjer i to na ovim ovdje dijelovima. Dakle ovdje i s druge strane ovdje negdje. Ne gore pri vrhu klipa jer je on ovdje uži nego što je ovdje. Zašto? Zato što ovaj gornji dio klipa kad sagoriva smjesa se puno više grije nego ovaj ovdje, tako da ovaj tu dio napravljen malo uže nego ovaj ovdje dio. Recimo ovi novi klipovi koje sam ja uzeo, vidite da imate ovu oznaku kao gdje nije nanesen ovaj zaštitni sloj i točno tu trebate mjeriti dimenziju klipa. Neki klipovi se čak mjere u razini ove bolcne od klipnjače, neki se mjere malo iznad, ali to će vam proizvođač propisati točno za vaš klip. Evo, izmjerit ćemo i ovaj novi, čisto da vidimo koliko odstupa od stvarne vrijednosti. I evo možemo vidjeti da je on zapravo stvarna njegova dimenzija je 84 i 46, a propisana mu je bila 84,5. Znači da nam se ova nula poklopila s ovom ovdje linijom, to bi bilo 84,5. Međutim, malo je manje od 84,5, odnosno 84,46 je stvarna dimenzija klipa, odnosno imamo 400 do 84,5. Dakle, ako ovaj cilindar izbušimo točno na 84,5, imat ćemo toleranciju od 400 između klipa i bloka, što je zapravo propisao proizvođač klipova. Dakle, trebalo bi biti od 4 do 500 prostora između klipa i bloka. Čisto reda veličine radi, ako uzmete vlas kose i pogledate koliko ona debela, otprilike nekih 18 stotih. A mi ovdje pričamo u razmacima od 4 do 5 stotih, dimenzija puno manja od debljine vlasi kose. Tako recimo imate na radilici temeljne leteće ležaje, koji je gledao prošli video zna da je ovo polutka sa temeljnim ležajem i to se ušarafi ovako u motor. Sad između te polutke, odnosno temeljnog ležaja i ovdje radilice, morate imati jednu stotu na 1 cm promjera ove osovine. Dakle, ova naša osovina je 6 cm debljine, odnosno 60 mm, što znači da moramo imati 6 stotih između radilice i ovog temeljnog ležaja. Da bi se u tom prostoru zadržavalo ulje koje dolazi kroz ove rupice, također imate i ovdje takvu rupicu. I to ulje zapravo osigurava da ne dođe do kontakta metal od metal, nego sve lijepo klizi na tom sloju ulja. Idemo još izmjeriti ovaj tvornički klip, da vidimo njegovo stanje. Možemo vidjeti da je njegova dimenzija 83 i 95. I ako pogledamo dokumentaciju, ona kaže da dijametar standardnog mora biti 83,98. Dakle, ima nekih 300 potrošenosti. Možemo također pogledati dokumentaciju šta kaže za radilicu, njen oil clearance, odnosno toleranciju između radilice i temeljnih ležaja. Kaže da bi oni trebali biti između 2 do 5,8, odnosno 600. Naravno, kad se radi trkaći motor, opterećenja su puno veća nego što je to u stok motoru, tako da je uvijek bolje ići prema ovoj granici ovdje, odnosno napraviti veću toleranciju. Ali nije veće uvijek bolje, recimo ako stavite 1/10, tad ćete izgubiti pritisak ulja ovdje i zapravo se radilica neće ovdje dobro podmazivati i možete napraviti samo veću štetu. Tako da se treba definitivno držati nekih specifikacija. Ostale klipove neću mjeriti jer kažem to su stari, ali su u jako dobrom stanju. Sad nakon što smo naučili mjeriti sve vanjske promjere, idemo probati izmjeriti unutarnji promjer
cilindara, odnosno provjeriti kako je njihovo stanje. I to radimo sa komparatorom na sljedeći način. Uzmemo prvo dokumentaciju, pronađemo sekciju za blok, evo je ovdje, i sad pogledamo šta kaže za bore diameter, standardna veličina 84 do 84014. Ovdje imate informaciju koliko vam može biti potrošenost cilindara, 1/100, i ovdje vidite kolika je ovalnost, također 1/100. Šta vam zapravo znači potrošenost? Pa to je zapravo mjera koja označava koliko se ovaj cilindar raširio u ovoj gornjoj točki u odnosu na ovu donju. A ovalnost vam je koliko je zapravo vaš cilindar, kad ga gledamo od gore, izgubio kružni dio, odnosno dobio ovalnosti. I ovalnost će vam uvijek biti ovdje veća nego ovdje, odnosno ovdje se cilindar puno manje troši nego što se to troši na ovim dijelovima, kao što je potrošnja cilindra što je bliže gornjoj mrtvoj točci veća nego što je to kod donje mrtve točke. Zašto? Zato što su sile, odnosno vjerojatnost da se klip dodirne sa cilindrom, puno veća kad je klip bliže gornjoj mrtvoj točci nego donjoj, i zapravo vam cilindar tamo dolje, ispod recimo donje mrtve točke, treba imati dimenziju koja je probušena u tvornici. Naravno neće biti idealna zato što se ovaj blok i grio i bio pod opterećenjem, tako da se on malo deformirao par stotih, ali donja dimenzija cilindru bi trebala biti što bliža onoj tvorničkoj. Znači iz dokumentacije smo vidjeli da cilindar treba biti 84 mm. Postavljamo mikrometar na tu dimenziju i sad tu dimenziju idemo setirati u komparator, odnosno idemo nulirati komparator na tu dimenziju. Stavimo si komparator u neki stalak, držač, šta god. I sad uzmemo komparator, dakle on ima ovaj ovdje fiksni dio koji se može mijenjati. Možete stavljati kraću ili dužu ovu osovinicu, u ovisnosti o promjeru koji želite mjeriti, odnosno komparirati. I s ove strane ima ovaj pomični dio, ovaj kotačiće kao, i ovdje ovu iglicu koju kad pritisnem možete vidjeti da se miče i kazaljka. Dakle, što je više stišćem, ona se pomiče u smjeru kazaljke na satu. Kad je otpuštam, vraća se nazad. To nam je bitno, kazat ću vam zašto. Mikrometar ne bi trebali previše stezati ovdje, vidite da se može micat, zato što vam to također može unijeti pogrešku u mjerenju. Stavljamo komparator u mikrometar, prvo stavljamo ovu pomičnu stranu, onda ovu fiksnu, i sad tražimo, lagano ga pomičemo, ova strana nam je fiksna, ovu stranu lagano pomičemo i sad laganim pomicanjem tražimo najširi dio ovog mikrometra. Evo ga ovdje recimo, uzmemo ovaj kotačić i okrećemo nulu recimo ovdje negdje. Ponovo pogledamo, još 1/100 fulamo. Još zeru. I evo, komparator nam je sad nuliran. Dakle, kad nam kazaljka dođe na nulu, znamo da imamo 84 mm. Ako nam kazaljka pređe nulu, to znači da imamo nešto manje od 84 mm. I ako nam se kazaljka zaustavi recimo prije nule, to znači da imamo neku dimenziju veću od 84 mm. Koliko veću dimenziju? Pa koliko imamo crtica. Recimo ova ovdje dimenzija bi bila 84,040, odnosno 400 veća dimenzija od 84 mm. A dok bi ova ovdje dimenzija bila recimo 83,99. Dakle 1/100 manja od 84 mm. Sad kad nam je komparator nuliran, stavljamo ga u cilindar i mjerimo potrošenost cilindara. Jednu stranu mikrometar držimo fiksnom, dok drugu pomičemo i tražimo zapravo najveću vrijednost da se kazaljka zaustavlja, evo je ovdje. Što bi značilo da naš cilindar ima potrošenost od 600, odnosno naš cilindar je veličine 84,060, jer smo rekli da ako se kazaljka poklopi na nulu, to je ravno 84, sve prije nule je nešto veća dimenzija od 84 mm, i to nešto nama u ovom slučaju iznosi 600. To je mjera pri vrhu cilindra, idemo isto napraviti na sredini cilindra i na donjem dijelu cilindra. Evo gdje trenutno mjerimo. I ovdje možemo vidjeti da je potrošenost manja za 200, odnosno imamo 400 potrošenosti. Idemo izmjeriti još dolje. Nekih centimetar i pol od kraja cilindra. Radimo istu stvar, dakle naginjemo komparator, nađemo vrijednost, evo je ovdje. Dakle, pri dnu imamo samo 300 potrošenosti, što je odlično. Ostalo nam još izmjeriti ovalnost, malo prije smo mjerili u ovom smjeru.
Sad ćemo mjeriti u smjeru radilice i mjerit ćemo ga samo gore, dolje nas pretjerano ne zanima jer je gore najveća ovalnost. I opet radimo istu stvar, naginjemo komparator. Evo ga, možemo vidjeti da imamo samo 1/100 ovalnosti što je u granicama dozvoljenog. Ali to nam nije ni bitno, ovo sam vam čisto demonstrirao kako da izmjerite cilindre. Jer mi bušimo cilindre na 84,5 dimenziju. Tako da će biti idealni ko novi iz tvornice. Sad prilikom bušenja cilindara stavlja se umjetna glava gore, odnosno torque plate. On se steže ovdje na ove šarafe gdje se inače steže glava. I ima rupe da se može izbušiti svaki cilindar ili honovat, šta god da radite. Ostavit ću vam ovdje sliku sad. I on zapravo simulira glavu. Zašto? Zato što kad vi stegnete glavu gore na blok motora se malo deformira. Sad, ovisnosti od bloka do bloka, neki blokovi se više deformiraju, neki manje. Dakle, kad stegnemo glavu, cilindri se skupe u ovom smjeru, recimo 1/200, kažemo, ovisi od bloka do bloka. Neki blokovi, recimo od ljevanog željeza V8, nema šanse da se stegne išta. Dok ovaj blok, zbog ovog ovdje dijela koji je poprilično tanak, ja vjerujem da će se skupiti nekih 100, ali mislim da to ne bi trebalo igrati neku preveliku ulogu. Tako da ćemo raditi bušenje i honovanje cilindara bez torque plate-a. Idemo još pokazati kako ćemo izmjeriti tolerancije na radilici. Dakle, morate vratiti polutku i to točno onu koju ste skinuli. Imaju oznake na sebi. Ovdje vidite jedinicu. Šarafe bi trebali stezati na kilažu. Ja ih sad neću stezati jer ovo je čisto demonstracije radi i svako idu novi temeljni ležaj, tako da ću mjeriti sve posebno kad budem sastavljao kompletno s novim dijelovima sve. I sad uzimamo mjeru od prvog ležišta temeljnog ležaja na radilici, to je ovaj ovdje. Stavljamo si komparator u držač nekakav, podešavamo ovaj fiksni dio za novu dimenziju, dakle moramo ga skratiti. I kao što možete vidjeti, skratio sam ga do kraja skoro i on mi ne upada u ove dimenzije mikrometra, tako da moramo promijeniti ovaj nastavak. Mijenjamo ga za kraći, to je ovaj ovdje. Stavljamo sad komparator u mikrometar i opet tražimo vrijednost gdje kazaljka prestaje ići u smjeru kazaljka na satu. Evo je ovdje. Malo trebamo vratiti, 300, 2. I evo ga, anulirali smo komparator. Stavljamo komparator između ležaja i opet isti princip. Tražimo gdje se kazaljka prestaje micat. Evo ga ovdje. Sad, pošto ovaj most, odnosno polutka nije stegnuta na dobru kilažu, nema smisla da uopće gledamo stvarnu dimenziju jer nećemo ništa izmjeriti. Dakle, mora biti stegnuto na kilažu. I obavezno morate pripaziti da vam komparator ne upadne u ove dijelove gdje ide ulje, jer također ćete izmjeriti krivo. Dakle, morate biti ili na ovoj strani polutke, odnosno temeljnog ležaja, ili na onoj tamo. Nisam mjerio, ali naravno imate tolerancije i na ovim letećim dijelovima radilice. Dakle, tu vam dolazi klipnjača, između nje i radilice također idu leteći ležaj. Između njih mora ići tolerancija, to jest također imate prazan prostor gdje zapravo dolazi ulje. Njih vam neću mjeriti jer na identičan način se mjeri kao i sve ostalo. I kad sastavljate klipnjač uvijek je bitno vratiti onu polutku koja je bila gore. Recimo ovdje imate broj 220 i morate naći drugi dio koji također ima oznaku 220 i samo njih možete spojiti i to na taj način da su ovi brojevi na istoj strani. I eto ga, moji youtuberi, to bi bilo to od mjerenja. Nadam se da sam vam uspio približiti malo kako se mjeri, šta se mjeri. Odlučio sam ipak da vam neću snimati video gdje perem dijelove jer to nije zanimljivo realno. Ja ću sad poslati dijelove na tokarenje, odnosno na obradu, tako da u idućem videu sastavljamo motor i vidimo se u narednom videu.